Dakle, zbirka, matematika 7, testovi za prvo polugodište. Ovo su stranice iz naše zbirke testova za 7. razred. Zbirka je, se sastoji od te. Prvi dio su testovi, drugi dio su kompletna rješenja. Znači, ovo je test A, koordinatni sustav. Prva grupa zbirka ima 4 testa. Ovdje je prvi test, test A. Test B, test C i test pod D. Jel? Sad ćemo to još jednom prevrtiti povećano. Dakle, vi si zaustavite snimku pa preučite ta rješenja. Drugi dio su kompletna rješenja i još važnije je da uvijek možete postavljati pitanja i tražiti dodatne upute. Objavljujemo i video sa instrukcijama. Dakle, nema problema. Testovi su tak složeni da su teški koni u školi ili nešto teži, tak da se u principu diže sa vježbanjem po tome bar jednu ocjenu. Evo idemo test C. Znači, tu su testovi. Tu bi trebalo biti bodovi koji imate za ocjenu. Jel? Vrlo je slično ili isto kao one testove kako pišete u školi. Jel? Ovdje su rješenja. Test A. Ako kupite zbirku od nas, uvijek možete tražiti dodatna uputa. Možete uvijek tražiti dodatna uputa i objašnjenja. Znači, ovdje je rješenje. Zadatak ima rješenje. Ako nekom treba, snimi se i video sa dodatnom uputom i objašnjenjem. Znači, ovdje je zadatak zadan. Rješenje nosi jedan bod ako ga ovak riješite. Evo, treći zadatak. Tu je rješenje. Četvrti zadatak, zadan rješenje, ako ga tak riješite, 2 boda. Znači, zadate djetetu da proba to riješiti, to je za pripremu za test. I odmah vidite koliko vam je spreman ili koliko nije spreman za test. Jel? Tu je 6. zadatak riješen, 7., 8. Deveti zadatak rješenja, test B. Rješenja i tako dalje. Cijena je 120 kuna prvo polugodište, 120 kuna drugo polugodište. Ako uzmete oba dva polugodišta odjednom, onda nije 240, nego 225 kuna. Ovdje je test iz mnogokuta, znači možete pogledati test iz mnogokuta, tu klik na njega i otvorit će se PDF sa mnogokutom, jel, sa testovima iz mnogokuta. A ovdje su video upute i rješenja uz neke od tih testova i u ovom lijevom stupcu imate još video instrukciju za ovo, znači ovdje klik na ovaj link i otvorit će se rješenje na YouTube-u, detaljne upute i objašnjenje uz ovaj zadatak. To je to. Kad kupite zbirku, dobijete garanciju da su svi zadaci točno riješeni. Ako treba, uvijek neka dodatna uputa i objašnjenje, nema problema. Evo da vidimo, krenut će video. Matematika 7. Zadatak uzet iz zbirke testova za 7. razred. Područje mnogokuta. Test A. Zadatak pod rednim brojem 3.